Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Tortilje su poznato meksičko narodno jelo koje su baš poput talijanske pice rasprostranjene u cijelome svijetu, a sve su popularnije i kod nas. Danas ću vam pokazati kako možete napraviti prave domaće tortilje koje su bolje od bilo kojih gotovih koje možete kupiti u dućanu. Napunit ću ih finim nadjevom od piletine i graha zajedno sa kukuruzom, paprikom i još ponekim finim sastojkom. Krenite s nama na malo kulinarsko putovanje u Meksiko. Za tijesto za tortilje trebamo oštro brašno, kukuruzno brašno, mlaku vodu i sol. U posudi ćemo zamiješati oštro brašno, kukuruzno brašno, dodat ćemo soli. Prvo ćemo to malo izmiješati, a nakon toga dodati mlaku vodu. Još pred kraj ću tijesto zamiješati ručno. Treba se dobiti fino glatko tijesto. Dobili smo gusto tijesto, sad ćemo ga prekriti sa plastičnom folijom i ono se treba odmarati pola sata. Ovo obavezno napravite, zato jer se tijesto ne smije stvrdnuti. Za punjenje za tortilje trebamo ulje, luk i češnjak, žutu i crvenu papriku, bijelo pileće meso, peršin, sos od paradajza, kukuruz i crveni grah. U tavu ćemo uliti ulje. Neka ga ima po dnu. Narezat ćemo luk. Znači luk se reže na kockice. Luk prebacujem u tavu i pustim da se zagrije. Dok se luk zagrijava, očistit ću papriku i nju ću narezati na trakice uzdužne. Crvenu papriku smo narezali, sad ćemo žutu. Malo ću promiješati luk. A sad ću još očistiti češnjak i dodati luku. Češnjak ne mora biti narezan na jako male komade. Znači dodajem češnjak u luk i kad se zazlati dodat ćemo unutra narezanu papriku. Dok nam se luk i češnjak dinstaju, narezat ćemo i piletinu na trakice, tako da sve bude spremno kad se treba ubaciti u smjesu. Malo ćemo premiješati. Vrijeme je da ubacim papriku i promiješam. Malo ću posoliti. Tako. Opet ću promiješati. I nastaviti rezati piletinu. Imam jedan veći komad pilećih prsa, a ako ne nađete takav, uzmite dva manja. U smjesu koja se prži dodat ću meso.
Meso lagano poprima svoju klasičnu bjelkastu boju kako se vinsta. Opet ću malo prosoliti. Promiješat ću. I pustit ću jedno 5 do 7 minuta da se sastojci prožmu. Malo ću promiješati i onda dodati paradajz sos. Pustit ćemo ovo par minuta, a nakon toga dodati ostale sastojke. U smjesu ćemo dodati grah, promiješati ga. I kukuruz. Pogledajte sve ove lijepe boje u tavi. Još ćemo samo dodati peršina. Tako. Sad ću to promiješati. I za kraj dodat ću još malo papra, s obzirom da unutra nisam koristila ljutu crvenu papriku. Dobro ću sve promiješati. I ostaviti još samo par minuta da se svi okusi prožmu. Punjenje za tortilje je gotovo. Isključujem štednjak. Stavljam smjesu sa strane, a sada idemo napraviti tortilje. Podlogu na kojoj ćemo razvaljati tortilje posut ćemo sa brašnom. Našu smjesu koju smo zamjesili ćemo izvući iz posude i od nje napraviti dovoljan broj loptica koje će nam biti buduće tortilje. Veličinu loptica odredite sami prema vašoj veličini tave u kojoj ćete tortilje peći. Gledajte da su vam podjednake, ako je neka manja mislim da neće biti veliki problem. Malo ih uvaljajte u brašnu da vam se ne lijepe za prste. Zbog nedostatka prostora na radnoj površini ja ću ih vratiti nazad u posudu. Samo ih dobro uvaljajte u brašnu da vam se ne zalijepe jedna za drugu. Opet ću posuti sa brašnom radnu površinu. Uzet ću jednu lopticu i lagano je prstima razvaljati. Okrenut ću je na suprotnu stranu da se suprotna strana može dobro zalijepiti za brašno. I onda ću sa laganim pokretima sa oklagijom razvlačiti tijesto. Tortilja je nepravilnog oblika, pa ću je probati dobiti u krug maksimalno koliko mogu. Premda kad je probate mislim da vam to neće predstavljati veći problem. Evo ga. Prva tortilja je razvaljana. Na ovaj tanjur ovdje koji je malo veći od same tortilje stavit ću brašno i onda prenijeti na njega tortilju. Ako slučajno tortilja i pukne, nije neki pretjerani problem, premda bi bilo ljepše da ostane cijela. Posut ću opet sa brašnom jer ćemo odozgo stavljati tortilje koje ću razvaljati pa da se ne bi međusobno zalijepile. Ili ako hoćete, razdvajajte ih međusobno sa prozirnom folijom. Razvaljavam zadnju tortilju.
Sad ćemo zagrijati tavu i peći tortilje. Tavu smo zagrijali na najjaču vatru i stavljam prvu tortilju da se speče. Peče se nekakvih 15 do 20 sekundi. Ako hoćete jače pečenu, onda ostavite 20 do 25 sekundi. S jedne strane. Vidite kako se lagano naprave mjehurići u tijestu, što znači da je tortilja s jedne strane pečena. Okrenut ću je. Ja ću svoje peći malo duže jer volim da su reš pečene i da imaju po sebi malo jače tamne točke. Prva tortilja je pečena. Prebacujem je u tanjur koji ću poklopiti jer je jako bitno da tanjur bude poklopljen iz razloga što će para koju će tortilja puštati omekšati tortilju i moći ćemo je lakše zarolati sa punjenjem. Izvadila sam posljednju tortilju, poklopit ću je. I sad ćemo ih ostaviti 10 minuta da upiju paru jedna od druge da se mogu lakše motati. Uz tortilje odlično ide osvježavajući bijeli umak, za njega trebamo kiselo vrhnje i sir rikotu. Rikotu ćemo dodati u kiselo vrhnje i dobro promiješati. Kada smjesu dobro izmiješamo, stavit ćemo je u frižider jer će svojom hladnoćom ona davati osvježenje cijelome ručku. Stavljam u frižider na hlađenje. A sada je konačno došlo vrijeme da napunimo naše tortilje. Okrenut ću ih zato što je najmekša ona koja se prva pekla i nju će biti najlakše zarolati. Stavit ćemo punjenje. Stavljajte 2 do 3 žlice. Dobro rasporedite. I onda jednostavno zarolajte, poput palačinke. Spremni smo za serviranje. Tortilja je servirana. Kao što vidite, servirala sam je sa zelenom salatom i sa bijelim umakom. Sad ću je probati. Ovo je bio savršeni zalogaj. Jako mi se sviđa kombinacija graha i kukuruza jer se ta dva okusa savršeno prožimaju. Ako se i vama svidio naš današnji recept, lajkajte nas, šerajte i pretplatite se na naš YouTube kanal kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. A ja ću se sada posvetiti ovoj tortilji. Bye!